Možete li mi reći koji su vaši omiljeni igrači? Dražen Petrović bez premca. Kad je Hrvatska u pitanju, a kad je u pitanju svjetska, odnosno evropska i svjetska košarka, onda je samo jedan planetarni igrač, a vi mu znate ime. Michael Jordan. Air Jordan. A kako vi igrate košarku? Pa negdje od 10 slobodnih bacanja pogodi nosa.